dobrodošli. Kao što vidite, danas je nešto drugačije. Mi mlađi smo odlučili vama slušati nakon dosta vremena. Danas ćemo imati neku ilustraciju, ali to ćemo malo kasnije ću se to uvesti. Imat ćemo i učenje od nas, od mladog Luke Dučića, ali o tome ću vas kasnije uvesti. Tako da, molim ću vas lijepo da svi ustanete i počnete slaviti. Amen. A boje smo mi kršćani koji bismo trebali promijeniti svijet. Ali gle ovo, ima više bijele boje nego ove druge boje. Zašto? Zato što ponekad mi ne dijelimo tu radosnu vijest i zato trebamo Kristovu silu. Ovaj štapić predstavlja Kristovu silu i pogledajte što sila radi nama kad smo dotaknuti. Proširimo riječ. Bravo, Čurske! Sada bih volio najaviti učenje od našeg mladoga Luke Dučića. Molim ću Kao što svi znate, ako neko ne zna, moje ime je Luka Dučić. Ovo je moja prva propovjed. Sad ću samo upalim mikrofon. Test, radi? Ok. Tema propovjedi je škrti kršćani. Znači, naši dani na svijetu su limitirani. Naše, ajmo reći, fizičko tijelo, naša duša, ako smo kršćani, otići ćemo u nebo, živit ćemo s Bogom vječno. Mi koji imamo blagoslov, mi koji vjerujemo u istinu, naša obaveza tu na svijetu je da svjedočimo nevjernicima, ljudima koji su izgubljeni, ljudima u grijehu, ljudima u svijetu, koji nemaju takvu blagoslov koju mi imamo. Ne možemo samo zadržati tu našu blagoslov i samo staviti ljude bez nade, ljude u svijetu, bez nekakvog Boga. Zato jer ipak Bog je stvoritelj i spasitelj i on je ugradio neku svijest ljudima u svijetu, isto da imaju neku svijest da postoji Bog, neko koji ih ljubi. Svatko od nas ima istu količinu vremena u danu. 1440 minuta danu, 168 sati tjedno. 70 godina nam Bog dopusti. Prosječan muškarac u Hrvatskoj danas živi 74 godine i 7 mjeseci. Prosječna žena 79 godina i 6 mjeseci. Što nije strašno zamisliti da imamo samo jedan život i da će to nam tak brzo jednostavno proletiti. Ja bih zapisao svoje prioritete u životu i posvetio bi im se. A glavni prioritet kršćanima bi bilo svjedočanstvo. A prije svega toga, molitva i čitanje Biblije. Mislim, bez da to radimo, onda naša riječ neće biti toliko duhovno jaka ako svjedočimo. Možda neće biti sutra za neke od vas, nažalost. Zato ja bi svaki dan se pripremio i posvetio Bogu i biti spreman za odlazak s ovog svijeta. Može drugi slajd. Sad bih htio vas pitati, jeste li znali da imate drugi posao kao kršćani? I taj posao je svjedočanstvo, naravno. Problem kod većina kršćana je to da ne dijele svoj blagoslov nespašenima. Mislim, nemojte me krivo shvatiti, većina kršćana, ajmo reći novorođeni kršćani, oni se više fokusiraju na sebe, nego da odmah sad kad postanu kršćani, kad su duhovno spremni, idu svjedočiti nekome. Jednostavno se previše fokusiraju na sebe i to ih na neki način, ja bih rekao, čak i čini škrtim, a znate da je škrtost grijeh. Sad zamislite si ovako, znači od 7 milijardu ljudi, vi ste svi spašeni. Od 7 milijardu ljudi, sad ne znam koliko je, možda sad 8 milijarda, nemam pojma,
Ali daj se sad mislite da svaka osoba ovdje u crkvi, sad ne znam koliko nas ima, 90, 80, da svjedoči barem jednoj osobi na dan. I sad se izračunajte to. Crkva bi rasla. I kad crkva raste, i onda raste blagoslov koji je Bog nama dao drugima. Vi ste svi spašeni zato jer vama neko svjedočio. Znači i toj osobi koja je vama svjedočila je neko drugi svjedočio. Znači to je neki ciklus koji bi se trebao nastaviti, a ne zaustaviti. Vi morate ispuniti posao koji je Bog vama naredio i to je svjedočiti drugima, znači nespašenima. I trebate pokazati nespašenima pravu istinu. Oni žude za nečim, ali ne znaju čime, znači i vi im to možete pokazati. To je vaš posao koji je Bog vama naredio. On je vama to stavio da vi to učinite. Nespašeni imaju tu svijest istine, tu svijest da Bog postoji. Naravno zato je, rekao sam, Bog je spasitelj, on je stvoritelj i čak i neki ne znaju ni da Bog postoji. Ljudi ne vole čuti istinu, pogotovo danas. Oni imaju neki svoj svijet i drže se toga i jednostavno ne vole čuti istinu, ne vole oni misli da je to istina. A mi im to možemo promijeniti, znači mi ih možemo spasiti. Kao što sam rekao, to je posao koji je Bog nama naredio, on je stavio to. I nespašeni trebaju tu moćnu ljubav, oni trebaju čuti istinu. Kao što sam rekao, vrijeme brzo prolazi, trebate se aktivirati i ustati i svjedočiti ljudima i ne biti škrti, ajmo reći na neki način. I ja vas stvarno potičem da svjedočite. Može treći slajd. Evo, moj najdrži, osobno najdrži pastor Billy Graham, on je rekao, svijet koji ne vjeruje svakodnevno bi trebao vidjeti kako se naše svjedočanstvo živi, jer ih ono samo može uputiti na spasitelja. Billy Graham. Ono što vam Bog u ovom trenutku donosi, bit će svjedočanstvo koje će proživjeti kroz nekog drugog. I kao što sam rekao, taj ciklus se bude nastavio i treba se nastaviti. Nikad neće znati šta pojedina osoba, kroz šta pojedina osoba prolazi u životu. I njima samo treba ta jedna riječ, Bog te voli. I to će u njima, te riječi su riječi Boga, to će se usaditi u njima i ostaće u njima, to će se ugraditi i ugradit će neki upit. Zašto mi je to ta osoba rekla? Jer me stvarno Bog voli. I da, Bog te stvarno voli. I to će, kao što sam sad rekao, ugraditi neki upit i može, ko zna, možda ta osoba dođe u crkvu. Ali neće uvijek biti tako lagano, na primjer. Ne bude svaki put savršeno, ne bude svaki put upalilo, ali ja vas stvarno potičem da svjedočite i eto, to je to. To je to od moje propovjedi. Znam da je malo bilo kratko, ali slatko, da. To je to. Mogu se pomoliti. Bože, ja molim da svakoj osobi ovdje daješ hrabrost i snagu da svjedoči i da makneš bilo kakvu blokadu, Bože, bilo kakvu sram, bilo to sram ili nešto drugo, da ti to makneš, Bože, i da se mi možemo usredotočiti u to da spasimo nespašene, Bože, ljudima u grijehu, ljudi koji ne znaju pravi put i da nam jednostavno daš tu snagu. Amen. Hvala Luka. Evo mene. Jeste ponosni na svoje mlade? Ja sam jako ponosna. Mislim, većina mladih koji su u našoj crkvi sada ja se sjećam kad su bili rođeni. I sada vidjeti kako su odgovorni, kako Bog stavlja svoje pomazanje na njih, kako zaista ih iskoristi. Jer tu su služili ne samo slavljenički tim Luka i Luka, vi ste njih vidjeli, ali su bili mladi koje možda niste primijetili, kao Ema tu na projekciji, kao Mihael tu iza kamere i na vratima, kao Noemi i Paula i Dora koji su služili u kafiću i to su sve službe isto koji su potrebni tu u crkvi i to oni mogu raditi. Mi gledamo na njih, pogotovo mi roditelji, gledamo na njih kao da su djeca. Zato što
naviknemo se da su mali, oni su mali i ostaju u našoj glavi kao da su mali. Ali više nisu mali. To su skoro odrasli ljudi, neki jesu odrasli ljudi koji imaju Božje pomazanje jer imaju Božjega duha u sebi i oni su nama večeras služili. Ajmo dati još jedan pljesak za njih.